Dragi natjecatelji, dobrodošli. Ako si osoba s invaliditetom i imaš najmanje 18 godina, ti si pravi kandidat za natjecanje. Natjecati se možete pojedinačno, samo trebate odabrati pravu kategoriju. Kuhanje ili mućkanje koktela ili finog napitka. Za izradu svog omiljenog jela, svu pripremu možete pripremiti kod kuće samostalno ili uz pomoć bližnjih. Ponijeti sa sobom i dogotoviti na licu mjesta. Servirati na svoj omiljeni tanjur i iznenaditi žiri. Imate 10 minuta vremena za dogotoviti svoje omiljeno jelo, servirati ga na tanjur i poslužiti žiriju. U žiriju će biti 3 osobe koje će kušati po jedan zalogaj vašeg jela, a bodovati će se urednost, snalaženje u radnom prostoru, servis hrane i natjecateljski duh. Dragi kuhari, vi trebate na natjecanje ponijeti sa sobom svoje jelo, namirnice koje su vam potrebne i svoj omiljeni tanjur za servis jela. Kuhati ćete na našim radnim jedinicama sa našim priborom. Za izradu koktela ili finog napitka sve potrebne sastojke možete pripremiti kod kuće samostalno ili uz pomoć bližnjih. Ponesete ih sa sobom, smućkate na licu mjesta i iznenadite žiri. Imate 10 minuta vremena za izraditi koktel ili fini napitak od najmanje 4 sastojka. Servirati koktel ili fini napitak u svoje 3 omiljene čaše maksimalne količine do pola decilitra. Poslužiti svoj koktel ili fini napitak svakom članu žirija, njih će biti 3, i govornim vještinama predstaviti sebe i svoj koktel ili fini napitak. Dragi barmeni, vi na natjecanje trebate ponijeti sve potrebne sastojke, pribor i 3 omiljene čaše za izradu koktela ili finog napitka. Mi ćemo vam pripremiti radne stolove, daske i noževe za rezuckanje voća i poslužavnik za serviranje pred žirijem.